Dobro večer, da li se sada čujemo? Moje ime Balint. Ako može, evo, jela me čuje, onda je sve u redu i ostali isto. Evo ja vas sve pozdravljam iz Osijeka. Večeras imamo opet webinar kao i svaki ponedjeljak u 20 sati. Uh, odlično se čujemo, dobro, super. Uh, tako da uh, održat ćemo jednu prezentaciju Skyway-a, uh, ima novih informacija, uh, netko tko možda prati malo više na YouTube kanalima u Skyway grupama, našoj grupi Skyway World se isto objavljuju neke informacije, malo sam izvadio bolovanje ova zadnja tri dana, pa je možda mal, manje informacija bilo, ali evo treba pratiti znači, sve te kanale i naravno na službenim web stranicama u našem back officeu isto uvijek možete sve ono što je novo. No evo da krenemo prvo sa nekim informacijama. Što se tiče kataloga, da znate da sam naručio 150 kataloga na engleskom jeziku. Sada u subotu 7. listopada 10. mjeseca ćemo u Budimpešti dobiti, obećali su da će donijeti 150 engleskih. Još sam naručio 10 ruskih, međutim ruski su rekli da trenutno nema da nećemo donijeti ali nema veze, engleski su naj, najbitniji. Jel? Kad smo kod Budimpešte, u Budimpešti će biti jedan seminar, pa evo, još uvijek vas pozivam da nam se pridružite od 10 do 17 sati u Skyway grupi možete imati sve informacije i raspored plan slušalice će biti osigurane simultani prijevod na hrvatski jezik će biti tako da ćete moći dobiti sve informacije jer će se predavanja održavati nešto na ruskom a nešto na mađarskom jeziku tako da, sve je organizirano, cijena ulaznice je 25 dolara, treba platiti na onaj ADV cash račun. Ako netko želi ići, nema ADV cash, neka se javi sponzorima pa ćemo riješiti. Tu se do, i dobije dvije, ima dvije pauze, sok i kava, i dobit će se nešto onako, zadnji put smo neke grickalice, E, peciva i tako dalje, uglavnom da ljudi ne budu gladni, a nakon toga može se otići na večeru i nije skupo ovaj, za 30-40 kuna se može ovaj, dobro e, večerati. Tamo je i Tesco u blizini, e, inače to je Buda Erš, to je... E, sami ulazak iz grada, oni koji dolaze iz pravca Zagreba direktno moraju proći, a mi koji ćemo ići iz Osijeka ćemo se samo prebaciti na, na taj drugi, na, tu, na broj sedmicu, jel? E, tako da lako je za jel? ali da na svako ima navigaciju pa neće biti nikakvih problema. Evo još malo o informacijama. E, što se tiče skyway jako puno toga se ide. Evo, kao što i znate, ušli smo 21.9. u desetu fazu. Evo, sad sam se sjetio, svi ovi koji ste poslali mail da se kupili paket u desetoj fazi, a registrirali ste se prije 21. Svaki, svaka vaša molba će biti obrađena. Irina Volkova je trenutno u Njemačkoj, tako da vjerojatno će potrajati to, nemojte se iznenaditi ako traje 7, možda i 15 dana, ali uglavnom obećali su da će nam odraditi to. I ako ste platili prvu ratu ili prve dvije, zavisi koji paket, tada e, oni bi trebali to pretvoriti u devetu fazu znači bez obzira koliko sada imate e, programerima preko suporta će Irina osobno to ovaj predati i e, sad sada e, kažem ako još neko se predomislio pa još koji dan slobodno mi pošaljite pa ću naknadno poslati e, Irina imam još ne znam tri ili pet e, ljudi koji su se naknadno javili, nisu stigli, mislim da će se i to još primiti, tako da, evo, još jedna šansa za one koji nisu uspjeli rezervirati sebi paket u prošloj fazi, jel? Dobro, 35 mailova je stiglo, tako da to je odrađeno. Zatim, Maksim Sokolov, on je ruski ministar prometa, i u Rusiji je bio jedan forum inteligentnog transporta u Moskvi, u Prezident Hotelu, 27. i 28.9. I tamo je on došao na Skyway stand, znači Skyway isto išao na taj inteligentni transport. I pozvan je u park, ima snimljeni video o tome kako je razgledavao. Rusija želi modernizirati svoj transport i ako pogledate danas u svijetu sve vodi na tome da se što više modernizira. Jel? Znači, znamo da Kina, Kazahstan, Mongolija žele povezati 5000 km taj novi svileni put, to je isto jedna ogromna gradnja, Skyway će se kandidirati za to, Zatim znamo kako ovaj Indija isto želi Indici sami grade toliko kao ostali svijet. znači 50% svih cesta, puteva će se graditi u Indiji, a 50% u ostatku svijeta. Južna Amerika, Brazil, Urugvaj isto imaju ogromne potrebe. Zatim opet Indonezija, Vijetnam i tako dalje. Koreja isto želi što više ovih e, pametnih e, inteligentnih gradova izgraditi čisto jel? tako da Skyway ima stvarno e, u najboljem trenutku je, je startao jel? E, o, ovim novima koji možda danas čuju e, ćemo objasniti ovaj, što je Skyway i sve jel? tako da se ne brinite e, sprema se jedan, jedno vozilo koje je u biti već i gotovo Sutra starta u Minsku, jedan sajam, bit će o dva dana, odnosno 3. 4. i 5. listopad, oktobar, i ovo je taj unikar kojega su sklapali i prvi put će se on predstaviti sada na sajmu u Minsku, tako da već od sutra prek sutra pratite nove fotografije i nove informacije. Zatim, testiranja u parku Marini Gorka. Testira se taj unibus koji ima 3,5 tone i rađena su znači, testiranja na 80 km na sat. 400, km, 400 metara je ta razdaljina i evo to su znači isto objavili, mogli ste i vidjeti malo na ovome na youtube video kako se to testira. U našem back office se pojavila dva nova jezika, a to je Ukrajina i Indonezija. Tako da sada mislim imamo 17 jezika u back office-u. Skyway stvarno želi dugoročno raditi, oni kažu sljedeći 20 godina svakako, a poslije ćemo se dogovoriti dalje. Sljedeći, sljedeća dva jezika koja smo tražili to su talijanski i naravno hrvatski, tako da imamo ovaj, e, i mi e, za, za, one koji ne znaju engleski ili njemački, da imamo ovaj,

i sada mogu reći da polako više, znate da smo na početku uvijek govorio, mi smo uvijek mali, nas je malo, nemamo baš puno prava. Ali sad čujte, ima nas 2000, sada možemo i im mi imati pravo glasa. Evo, laslo Sivoš, naš viši sponzor, osoba koja meni osobno daje jako veliku podršku i sve ono što ja ne mogu riješiti on mi pomaže. Jako je dobro da je postao top ekspert i jako je dobro da imamo takvu sponzor liniju, znači zdravu, normalnu, korektnu osobu sa kojom se uvijek može razgovarati i dogovarati. To je izuzetno bitno, ja ovih 25 godina koliko radim mrežni marketing, ako se našla jedna osoba, u sponzor liniji, liniji koja nije bila korektna, onda se tu više nije moglo raditi jer je pravila više štete nego koristi. Tako da, zato ja sam jako zadovoljan jer funkcionira. Naravno, nisam nija savršen, nekome se možda nija ne sviđam, ali uvijek zato ima sponzor sa kojemu se možemo obratiti. Ali evo, trudimo se maksimalno. Žao mi je da se meni obraćaju neki ljudi koji su novi ili ništa ne znaju, znači ono naj, naj osnovne informacije, a ovaj, njihovi sponzori im ne daju ili nisu tražili, a možda su se sjetili prvo mene pa tako. Ja bih volio svako pomoći i vidite da pomaže koliko god može, ali ako dnevno dobijete 120-150 molbi, pa dok odgovorim to treba 5-6 sati. Jel? a o, kažem ova tri dana od subotice od četvrtka me je dosta baš uhvatilo tako da ovaj vikend je prošao više onako pasivno malo nešto na kompjuteru ali nije se puno moglo raditi pardon evo malo su sinuse još popunjeni ali bit će dobro šta sam još ovdje imao E da, nisam rekao, cijena kataloga po svemu sudeći će biti 10 dolara, odnosno 65 kuna, ili to je neki 9 eura. E, mislim da smo mi u ovom, ili smo, ne zna, mislim da je 9 eura bilo u Eko Parku kad smo kupili, tako da je ista cijena. E, Unicar Means... E, e, da, i to sam samo htio reći da je u Njemačkoj sada jel, taj veliki sajam, prvi e, sajam, e, seminar, prvi ovaj, tako veliki u Njemačkoj. A ovo u Budimpešti će isto biti internacionalni sajam. Ja očekujem minimum 250 ljudi, to će doći iz Slovačke, Češke, Poljske, Ukrajine, Srbije, Hrvatske, a, ne znam iz BiH će neko biti, Slovenije, Italije, Uh, znači 90 zemalja će biti prisutno, <clears throat> mislim da se isplati doći malo vidjeti. Uh, Skyway seminari nisu onako kao nekada što smo radili MV i ne znam Herbalife i tako dalje, znači nema toliko motivacije, više su to ozbiljni poslovni seminari uh, da se preda informacije da se dobije. Uh, imat ćemo direktan kontakt sa Viktor Baburinom, videokonferenciju, pa sa, znači Baburin je drugi čovjek kompanije, Evgenij Kudrašov koji je direktor Skyway Capitala, naše brokerske kuće preko koje mi radimo, i Sergej Sibirjakov koji je treća osoba u kompaniji, on će biti u Budimpešti i on će biti glavni predavač. Ja sam isto dobio zaduženje, tako da ću održati marketing, odnosno objasnit ću koncept Skyway-a, a neko će se naći valjda pa će prevoditi mene na hrvatski, ali ako i ne dođe, vi ćete znati šta ću ja reći jer ne slušate svaki ponedjeljak i više puta mjesečno, tako da neće biti ovaj problema. Idemo sada objasniti ljudima koji nas prvi puta slušaju, nadam se da ima takvih, jel ima možda ako me čuju pa samo da napišu ima da ili nešto, da vidimo ako nema novih ljudi onda neću objašnjavati nego ćemo nešto drugo. Da vidimo po spisku, sve su poznata imena, a Josip Ratković, ispričavam se, nisam vam se mogao javiti ovako javno, čućemo se svakako, jako puno telefonskih poziva imam, ovaj, jednostavno bili su ludi dani. Ima dobro već, ne treba sve ispo... ima informacije dosta. Naravno nisam ni htio ovaj, sve ispočetka, samo ćemo malo ukratko proći čisto da se podsjetimo, da još sam tio reći, ima jako puno interesanata za ciljane projekte, pa ću sada pripremiti jednu prezentaciju o ciljanim projektima. Beograd, Split, u Splitu je već i dogovoreno sa predstavnicima vlasti, vjerojatno ćemo imati u Dubrovniku, možda i u Zagrebu, i evo, to nije, kažem, naša domena, ali ja ću nati sve od sebe da predstavim na najbolji način, Beograd je, ja mislim, najzreliji, ja kad tamo vozim 50 minuta 9 km onda mislim da nemamo šta pričati, a stvarno je, volio bi da ovaj, u Beograd bude jedan, prva, ovaj, prva dionica Skyway, to će biti za sve nas ovaj, dobra reklama. Jel? Evo, dakle, ono što ja volim odmah na samom početku razjasniti, da Skyway kao kompanija nije MLM kompanija. Dakle, mi smo većinom tu izmrli jo marketinga radili smo sa proizvodima sa e, financijskim proizvodima zatim sa ne znam sada zadnje kriptovalute tredanje i tako dalje ali e, sve su to znači koncept da se MLM-om širi radi sve e, Skyway jedna nova generacija transporta, dakle, sam koncept je osmišljen da funkcionira bez MLM-a. Ova, ova je naša grana Skyway Capital, odmah ću tu reći, jer to mi često pitaju. Ima tri takve brokerske kuće, RSV sistem gdje mi uzimamo i dobivamo informacije, dakle, nije to nikakva nama konkurencija, nego oni kad su dvije 14. godine. U šestom mjesecu izdali dionice, nisu znali kako će moći to prodavati i onda su osnovali tri podkompanije, jedna je RSV koja je e, samo radi preko interneta. Dakle, tako su širili, nisu radili ni mrežu. I vi se tamo registrirate, kupite paket i, i to je sve. Jel? E, nemate preporuka. I onda su e, SkyWay Invest Group to uglavnom su finci se raširili. Finska, Danska, Norveška, Latvija, Litva, Estonija. Evo, u tom dijelu i oni rade tako negdje između 5 i 10% su uspjeli prodati dionice, a ostalo smo mi kao Skyway Capital. A Skyway Capital je znači najvažnije i tu imamo deset članova upravnog odbora, jedna je ta Irina Volkova koja nam drži webinare svaki utorak u deset sati po našem vremenu za regionalne lidere. Sad po novom više nisam regionalni lider, evo to je, baš su mi danas promijenili u back office -u. sad sam regionalni kurator of Kroacija. Evo, znači, kurator, tako se sada ovaj, zove, to bi ja preveo na prokurator ili tako nešto su to stavili i to su spominjali. Dakle, deset članova upravnog odbora koji vode brigu o organizaciji, preko 250 ljudi drži webinare, offline seminare, dakle stvarno jedna dobra jaka organizacija, puno informacija, nismo sa suportom zadovoljni jer su prespori, pretromi. pre tromi, i e, to bi trebalo riješiti u roku 24-48 sati, neke stvari istina riješe se, ali neke stvari e, malo ovaj, nas nerviraju kad pot čekamo 10-15 dana. Ali evo tu e, sa Laslom evo, sad isto rješavamo neke e, izazove, poteškoće i znam da ćemo to uskoro riješiti. Uglavnom, SkyVe Capital je najvažnija brokerska kuća u službi SkyVea. Još uvijek evo nisam stigao stvarno toliko toga ima da objasnimo te kompanije i podkompanije. Ali ono što je najvažnije vjerujte mi da stvarno novac koji SkyWay Capital skuplja ide u holding i od toga se radi znači mi sudjelujemo s ukupnom kapitalu sa 15% i e, ima recimo e, od parka ima financijski izvještaj možete ga skinuti pod dokumentima u back office-u. znači koliko je i mislim da je na kom ili da kom tamo isto možemo skinuti sve te informacije što se događa i junitski je tu ovaj prvi čovjek kompanije i on to sve vodi, dakle nije sada da Skyway Capital skuplja novce neke i to neće završiti u Skyway, u holdingu, u i kompaniji, samo što su oni taj holding, odnosno tu korporaciju podijelili na, na više malih firmi jedna radi ekopark, druga je za tehnologiju, treća za proizvodnju, četvrta skuplja novce, peta radi projekte i tako dalje. To oni znaju zašto, ja mislim da dobro rade, jer su potpisali preko 30 ciljanih projekata, a to je nama najvažnije. Evo, čuli smo i zadnji puta, odnosno objavili... Uh, Junitski je uspio već preko 30 patenata zaštititi u svijetu. Evo sad mislim da je u Kini taj, to četvrti patent koji je zaštićen i to je, to je nama jako važno zato što Junitski njemu je uh, zadaća da izgradi i da sve to napravi znači u svijetu. On želi da Skyway funkcionira dakle nije sada njemu da uzme od nas novce pa da ne znam ne, ne bi mogao nigdje ni pobjeći jel mi smo bili u tom ekoparku evo sa kristijanom koji je evo, kurator za <laughs> srbiju i ev, ja ću govoriti regionalni lider i dalje e, vidjeli smo to sve uživo slikali smo snimili evo uvijek prije početka webinara ja pustim i koji video, nešto što smo mi snimali. Više volim bušati to što smo mi snimali uživo i zato i volim ići na te e, i seminare i skupove gdje god je to moguće. Skoro sam išao i na ovaj inteligentni transport na forum u Rusiju, ali evo jednostavno vremenski trebalo ići u Zagreb dan dva da se izvadi viza za Rusiju, pa tako da ostao sam kod kuće, a i bolje ovako što se tiče zdravlja da sam bio ovih par dana ovaj, kod kuće. E, e, Evo, tri, tri zlatne kočije su dobili za najinovativniji ekološki projekt u, u transportnoj industriji, to je isto važno. E, skupljaju sve certifikate. Dakle, imaju za projektiranje, imaju za izgradnju, treće četvrte razine složenosti. Sad isto ovo što se radi testiranja u eko parku. Znači, sad su dobili certifikat za brzinu do 80 km na sat. Znači, morat će dobiti certifikat, ne znam, za 100, za 120, 150, jel? Danas sam čitao na brzinu da će za juni speedove, za najveće brzine, isto tako, znači, to je toliko dozvola certifikata da je to jednostavno nevjerojatno. Ali onaj koji je radio uvoz, u, evo sad ću spomenuti tu kod nas u Hrvatskoj, uvoz nekih proizvoda, mi smo radili to, MV proizvode, ja znam koliko je nama trebalo 5-6 mjeseci da, da, dobijemo za 10-12 proizvoda dozvola, koje već u ne znam 100 zemalja se prodaje. Znači sve te silne dozvole i certifikate i to je jedini razlog zašto još uvijek nije krenula gradnja u Indiji, dakle ne ovisi to o njima, oni su sve to napravili i kažem opet dobro rade, trude se i stvarno ni u jednoj kompaniji i u MLM kompanijama što smo radili toliko novih informacija. Dakle, baš postoji jedna ekipa ljudi, sada već imaju oko 400 zaposlenih, i Postoji ekipa ljudi koja radi, sakuplja informacije, intervjue, onaj Kiričenko koji snima sva, sva ta videa, stvarno se trude i znaju da nas 350 tisuća koji smo investirali u Skyway Capital, znaju da je jako važno da nas održavaju, da nam pravo vremenu daju informacije. Jel? Evo, ja bi samo zamjerku dao na suport, da se tu malo poboljša, ali vjerojatno ima puno ljudi, a manje je i ljudstva i, i onda zbog toga to sporije malo ide. U Stotine, ili ajde da ne pretjerujem, u desetine drugih kompanije uvijek je, uvijek je taj suport koji malo šteka, ali zato tehnologija dogovori kompanija ide naprijed. Jel? Znači to je ono manje važno, nama je važno kad ne dobijemo odgovor i ne riješi se problem u roku nekoliko minuta, a željeli bi, ali bitno je, vjerujte da je puno bitnije da kompanija napreduje i da u kompaniji sve funkcionira, a manje je bitno što nečiji problem od investitora nije riješen, ali mislim da niko neće biti zakinuti tako. Kad smo već kod toga, Pazite jako, ovaj je estonski broj gdje šaljemo deviznu doznaku funkcionira savršeno, dobro, ako sve ispunimo. Imamo neki problema koji su ljudi došli u banku, uplate i kažu bankarici da stavi broj telefona, da sve ono upiše i bankarica kaže, ma kak je telefon, to nije bitno, novac će sjesti. Neće sjesti. Znači, vaš telefonski broj, vaša ide, e, e, identifikacija, vaš OIB, znači to ste vi jedino preko telefonskog broja. Ako jedan broj pogrešite, mi moramo dva tjedna dopisivat se, dokazati da, je, da ste to vi slali, jer tu oni stvarno ovaj, imaju rigorozne ovaj, zakone, propise. Dakle, sa, samo je to problem i u 90% slučajeva smo mi pogriješili i zato ovaj nije sjelo. Naravno, ima i tehničkih grešava kako je evo sad baš rješavamo, ali neće biti niko zakinut, bit će sve ok. Ja? Znači, evo, po slikama e, imamo gradski teretni za velike brzine. Sve to možemo vidjeti, e, specijalnost odlika ovih... E, Vozila, da, odlika ovih vozila je da troše vrlo malo energije i da mogu ići na, na struju, a što je najvažnije. Dakle, gdje god se to bude moglo, ići se na struju i eh, oni su rekli da ne žele koristiti fosilna goriva, a još što je važno, iz obnovljivih izvora, znači koristit će vjetro i solarne elektrane sve te proizvode kao i dijelove jer junicki je zaštitio, patentirao, tako je jedna šina nije obična šina, nije komad željeza, nego vidite kako je čelična glava, ima tijelo šine ispunjeno betonskom i gumiranom masom, 260 čeličnih sajli koje se mogu dotezati i osigurava znači svu tu čvrstinu. Evo tu možete vidjeti u ekoparku, dakle bili smo tamo, funkcionira, vidjeli smo kako se to vozi, dakle sve je to izgrađeno i pravo, dok nismo bili tamo uvijek, neko mislio, a to, je fotomontaža, meni su nudili ne znam, neke geolokatore, pa će se milijuni indijaca voziti, meni plaćati dnevno 10 dolara, zato svašta ima na tržištu, ali ova kompanija stvarno postoji i stvarno želi probiti tržište. Jedna od najjačih informacija ove godine da je sa predsjednikom Bjelorusije, sa Lukašenkom, Junicki išao u Indiju i tamo su potpisali preko 400 milijuna dolara ciljanih projekata. Dakle, na najvišoj državnoj razine su išli. Ako ministar prometa Rusije, Indije, ne znam, Kazahstana, Turske, Izraela, dođe tamo u Minsk, jedino taj ministar Rusije još nije, ali sad je dobio poziv u Eko Park i vjerujem da će otići. Dakle, na tako visokoj razini dogovaraju i razgovaraju, onda mislim da nema tu više nikakve dvojbe da li to je ili nije. Jel? Normalno kada razgovaramo sa nekim novim potencijalnim investitorom, sa nekim našim prijateljem, postoji neka sumnja, ali to je samo zato što nema prave informacije. Kada razjasnimo, pokažemo, baratamo sa stvarno puno informacija, onda ovaj, nema nikakvih problema, pa si još uvijek je interesantna faza i bit će interesantna i u 15. fazi, tako da svako ima interesa. E ovdje možete na ovoj slici vidjeti vjetroelektranu, solarne elektrane, koje će se stavljati na stupove i proizvodit će električnu energiju za ova vozila. Evo, znači razne izvedenice, stanica kako će izgledati, kako će se prevoziti. Evo, baš se sada pisalo o Unispeedu, uskoro će to postati sada glavna atrakcija znači vozila koja će se kretati brzinom 500 km na sat a negdje 95% energije će trošiti upravo na aerodinamiku iako je aerodinamika otprilike 8 do 10 puta bolja nego najbolji sportski automobili zato što se vrtloženje zraka nema ispod vozila, dakle, prolazi kao da leti i to je isto jedan od razloga zašto je na drugoj razini rađena pruga, jel? Najviše radi sigurnosti, a e, i radi aerodinamike. Ovdje isto možemo vidjeti, dakle, kako nesmetano, nesmeta prirodi, životinjama i e, putuje ogromnom brzinom. Evo to je taj eko park, on je e, otvoren još u 11. mjesecu prošle godine, samo sa jednom e, prugom, a mi kad smo sada došli, sad smo mogli vidjeti sve tri pruge, dakle i teretni i za gradski promet, a ovaj van gradski promet će se još graditi. Znači ovaj je sada 400 metara dugačko i tu ne mogu neke velike brzine, E, tako da je evo sada testirano za 80 km na sat. Ali kako budu izgrađivali te ciljane projekte, tako će i oni dobivati dozvole za veće brzine. Recimo, Mađarska je radila autocestu od Budimpešte do Mohača i dvije godine dobila uporavnu dozvolu na 110 km na sat. Evo sad kad idete, sad možete vidjeti da je i 130. Znači nakon toga su dobili uporavnu, da je sve dobro i to, to tako ide u prometu. Evo ovo je prvi investitor, ozbiljni investitor koji je pomogao još prije 15-16 godina. To je ta e, e, dionica za teretni program, znači za najveća težine. Isto je za teretni program za rasuti teret pa unibus. Ovo je važno isto napomenuti. Ovaj napred taj dio to je antena. I oni stalno naglašavaju kako su ova vozila automatizirana. Dakle, e, neće imati vozača ali se neće nikada moći sudariti je najbliže što može doći do drugog vozila je 2 metra. I to znači kada se stoji na stanici ako ima ovaj bude takve potrebe. Dakle, neće, neće se moći bliže približiti. Ima unutrašnjost. Evo to je dakle juni bike, to je vozilo za dvije osobe. Mogli smo vidjeti znači za transport stvari za obitelj, za opuštanje, za poslovne razgovore. Dakle, Juni će isto biti jedno ovaj super vozilo koje će ljudi početi sve više i više prihvaćati jer ne želi svako stajati recimo i biti sa, ne znam, 10-12 putnika, nego želi uživati u samoći ili sa jednom osobom. Tako će se moći putovati. I unibike, i Unis, ovaj bus moće se svugdje graditi, povezati neke otoke, što je vrlo, vrlo interesantno i jako skupo. Jedan od veliki projekata koje dogovaraju sa indicima, to su izgradnja mnoštvu luka koje je njima jako potrebno i ako uspiju oni dogovaraju sada pet luka samo u Indiji, to će biti jako veliki plus za Skyway. Na svim urbanim površinama, junitski linearni gradovi koji su, evo opet u Indiji, samo Indija 109 takih gradova želi izgraditi u sljedeći 15-20 godina i eh, nadamo se da će junitski za Skyway dobiti tu dosta eh, projekata sad su potpisali negdje preko 3 milijarde dolara, jel? Imaju prodani ciljanih projekata. Evo, ovo je bilo na sajmu, Berlinu, pa u Minsku, evo sad ponovo u Minsku, jel? Sutra se otvara sajam. Evo, ovaj, ovaj čovjek je glavni inženjer tamo, baš za Skyway i on je sad razgovarao sa Maksimom Sokolovom, koji je ministar prometa, ministar, ruski ministar prometa. Bili su u Džakarti na Indoneziji, tamo su se isto predstavili i ovdje možemo vidjeti ciljane projekte, znači Australija, zatim Indija, to, to, je trilateralni, evo Hazaribak će biti vjerojatno prva dionica u svijetu koja će se raditi za brzu prugu i u roku tri godine bi trebalo biti u pogonu. Tri projekta, 926 milijuna dolara, tisuću ljudi će raditi, tri godine. Evo ovo je potpisivanje tog projekta u Indiji. Ministar transporta Indije, dakle on je posjetio Eko Park, jako je zadovoljan. Nakon tog posjeta je izjavio da želi 100 ciljanih projekata, svaki minimum 10 milijuna dolara preko Skywaya. Međutim, sad se je promijenio, mišljenje sad hoće između 300 i 400 projekata, sve u 2018. godini da se pokrenu. Toliko su oduševljeni. Ako ste vidjeli video onog brazilskog gradonačelnika koji je sad bio u ekoparku, on je rekao da će dati sve od sebe da Skyway donese u Brazil i iskoristit će svoje veze poznanstva u vladi samo da sve Skyway toliko je bio oduševljen da je to nešto najbolje na svijetu. I ja sam siguran da se nalazimo u najboljoj kompaniji transportnoj u svijetu, a suvlasnici smo te kompanije, mislim da smo stvarno na dobrom mjesto. Emirati, jedan i po, eh, 5 milijardi dolara u Abu Dhabi, u Dubaju, projekti znači i za transport i za ove pametne gradove. U Africi isto, znači na poziv predsjednika toga, Nigeriji, Turskoj, Turskoj nam da od grada do skijaških centara, 5,3 km će se graditi, potpisan. Kod kuće je na domaćem terenu grad Mogilev. Vidjeli smo ima i vizualizacija za Mogilev, kako to izgleda. To je jedini projekat po mojoj informaciji da je grad financirao, a ne, ne privatni investitor, jer svi ostali projekti su financirani od strane privatnih investitora. Nama velika reklama za Skyway, dakle Dalai Lama je pozvao Junickog u dvodnevni posjet, a nakon toga je odmah potpisan ugovor vrijedan 30 milijuna dolara i oni 40 junibusa što su proizveli u Minsku upravo tamo ide i tu će isto biti izazovno graditi jer, je, jer su sve visoke planine u Tibetu ali evo, to je otprilike od ovog grada do rezidencije Dalai Lame, neki 15-16 km i dvije dionice će ovdje graditi. Evo, tu se čeka dozvola. Pa evo, neke slike iz Indije, kod njih je to svakodnevnica, voze se sa 100 godina starim vlakovima, a stvarno imaju izuzetno velike potrebe. Znamo da Indija druga najmnogoljudnija zemlja, poslije Kine, 1,3 milijarde ljudi živi u Indiji, a infrastruktura im je, ako kažemo katastrofa, malo smo rekli, dakle ništa nije izgrađeno, ostalo je sve od prije 100 godina, a naravno znamo da se sve mijenja. Indija želi biti ekonomski najjača zemlja na svijetu, bruto nacionalni dohodak je pojačan, prestigli su Kinu ove godine, dakle žele stvarno i 4,5 milijuna kilometara dionica, 109 pametnih gradova i Unitski je kad je predstavljao svoje pametne gradove dobio i diplomu na tom sajmu. Dakle, evo zašto smo mi u Indiji, zašto nismo, ne znam, u Švicarskoj ili u, u Andori, jer tamo ne možemo napraviti takve poslove, a u Indiji znamo da možemo, imamo super odnose sa Indijom. Ima tu i projekata Dakle, u SAD-u, koje se pregovaraju u Los Angeles, Las Vegas. Ako se to potpiše, to bi financijski bio jedan od najvećih projekata. Vidit ćemo šta će biti. Novi projekata pre, pregovara se preko... 140 projekata, evo sada zadnja informacija, i bit će ih sve više i više. Znamo da je Skyway u Minsku otvorio jednu tvornicu, tu na Google Maps možemo to sve vidjeti. I sad su dobili dvije nove hale, a upravo se gradi jedno skladište i to je sve malo serijska proizvodnja. Dakle, ne znam, mjesečno 5, 10, 20 vozila i to je ovaj, za njih dovoljno za europske projekte. E sad smo malo vidjeli u što investiramo, a kratko ću samo pokazati pakete jer vjerujem da već svi znate i to je najbolje da sami pogledate. Mi imamo jedan kompenzacijski plan, imamo jednu mogućnost da postanemo dioničari ove kompanije. 2014. godine kompanija je izdala 60 milijardi 130 milijuna dionica i to su odlučili prodati za male investitore, a ovaj način kupovine dionice, odnosno prodaja dionice, zove se crowd investing, dakle da ljudi, mali ljudi mogu sa već 25 dolara mjesečno ili jednokratno 15 dolara kupiti jedan paket dionica. Znači, dionice se kreću od minimalno 15 do 150 tisuća dolara, a svaka osoba se besplatno može registrirati preko jednog referalinka, dakle preporučitelja. Nas je sada oko 350 tisuća, u, možemo reći iz čitavog svijeta nas ima. Dakle, imamo neke pakete i kompanija je dala jedan veliki popust, cijena jedne dionice nominalna vrijednost je 1 dolar i to će biti startna cijena sa danom izlaska na vanjsku burzu. Oni kad su startali 2014. dali su veliki diskont zato što ljudi koji su tada ulazili nisu ništa vidjeli. Oni nisu vidjeli ciljani projekt, nisu vidjeli jedan katalog, nije bilo ekoparka, nije ih niko poznavao, nisu bili na sajmovima i ti ljudi koji su tada investirali dobili su čak do 1500 dionica. Mi smo sada u desetoj fazi. Ovaj mjesec je po riječima Sibirjakova, bi trebali ući u 11. fazu, a do kraja godine u 12. fazu. Dakle, ostaje nam još 13, 14 i 15 faza koja će odmah poslije nove godine isto tako ubrzano biti rasprodana. Nakon toga, kada se 15. faza zatvori, tada ćemo dionice moći kupiti za 1 dolar samo 20 dionica. Ako uzmemo paket od 10.000 dolara, dobit ćemo 40 dionica. Jel? Znači, cijena će biti minimalno 5 centi i sa tom cijenom će vjerojatno, i startati na internoj burzi gdje ćemo mi moći razmijeniti onaj koji želi još prodati moći će prodati a onaj koji želi kupiti moći na toj internoj burzi a nakon toga ako cijena znači dvije stvari ovisi da, kada će ići na vanjsku burzu ako cijena na internoj burzi dosegne blizu 1 dolar onda radi nas moraju odmah pod hitno van na Tokijsku i Londonsku burzu. A ako sa svojim ciljanim projektima postignu to da su dovoljno jaki da kad izađu van sa jednim dolarom da ta cijena ne pada, nego da i raste na 2, na 5, 10, 50 ne znamo koliko će biti, tada isto znači moraju ići van na vanjsku burzu. Osim toga, još ove godine će nam biti predstavljen Skycoin, znači vlastita digitalna valuta ili kriptovaluta, koja će nama biti moguće da kupimo na dva načina. Oni koji imaju dionice moći će pretvoriti i kupiti coinove, a oni koji još nemaju ili, ili imaju dionice ne žele ih pretvoriti, koji ne moće kupiti. Tu ćemo isto imati mogućnost jer kojini će se koristiti naravno za plaćanje u svim Skyway vozilima. Dakle, čim se krene, moće biti moguće plaćati karticom, gotovinom i Sky Coinima. Ne znamo još kako će se zvati, zato što Sky Coin već postoji na burzi, dakle neko je to već uzeo, ali možda Skyway Coin, jel? nije bitno ime. Uglavnom ćemo imati, to će isto biti jedna mogućnost investiranja, jer predviđa se da će ti kojini za godinu dana biti 40 ili 50 puta veća vrijednost. Dakle, to će biti interesantno. Ja vjerujem da će isto biti mogućnost da tako kupujemo u male pakete pa veće pakete. Da li će biti na rate koji na to stvarno ne znam, po meni mislim da neće, ali vidit ćemo šta će odlučiti u kompaniji sad u Budimpešti mislim da će glavna tema ovaj, Sergeja biti baš taj coin zato što se to sada uskoro uvodi i evo dakle ta, tako, takav je plan u sljedeći 5-6 mjeseci imat ćemo coin, imat ćemo uh, i internu burzu a oni koji su strpljivi kojima nije hitno i koji vjeruju kompaniji i ja to predlažem, nemojte si prodavati, bez obzira što ćete možda 500 ili 1000 ovaj, posto zaraditi, sačekajte barem vanjsku burzu pa za 1-2 dolar, onda ako želite prodajte si jedan dio dionica. Jer svi koji raspolažete sa dionicama dobivat ćete dividendu od kompanije jedanput put godišnje, najvjerojatnije u petom mjesecu za čitavu godinu i to je cilj dakle, imati dionice s a jer za 5, 10, 20 godina mislimo da će to vrijediti jako, jako puno dolara a što više dionica imate, naravno imat ćete veću dividendu, a to vam je pasivna zarada. Sad ja znam da će neki za 1 dolar prodati, a šta ako za 5-6 mjeseci ode na 2 ili na 10 dolara? Eto, ali naravno svako će raditi kako misli i kako vjeruje, to je svačija odluka. Na nama je da e, kažemo kako ovo funkcionira. Dakle, sa, da se vratimo na ovaj paket, sa 1000 dolara u ovog trenutka možete dobiti 90.000 dionica. Ako drugi put kupite ovaj InnoTrans paket, tako mu je naziv, dobit ćete 120.000, a treći put ili više puta imate 160.000 dionica. Za Business Start, e, dva put po 300 dolara, možete imati maksimum 57.000 dionica. 48.000 ako plaćate na dvije rate, ako platite odmah dobit ćete još 9, znači 57.000. Imamo za VIP investitore pakete od 5.000, 25 10.000, 25.000 i 50.000 dolara. Takvi paketi se prodaju, najviše u Njemačkoj, interesantno je ali i u češkoj se prodaju dosta tih paketa i kod nas su se prodavali dosta ljudi je kupilo recimo ovaj paket od 10.000 čak i više komada tako da je ovaj e, dobro, znači, kod nas funkcionira. Imamo za djecu, znači, koji ne mogu imati svoj vlastiti back office, na njih možemo kupiti, čak evo i na malu djecu od 5-6 godina su ljudi kupovali ovi ovaj dana, znači, mjesečno 65 dolara ili 150, zavisi od vaših mogućnostima, možete imati između 58 i 162 dionica. Moram napomenuti da ovdje a vi raspolažete sa dionicama do god maloljetno dijete ne napuni 18 godina. Dakle, ako želite baš, možete i prodati dionice. Dakle, nije kao zakon, kupim nešto, uplatim na dječji račun i zaboravim to do 18. godine. Imamo pakete na rate. To je omogućeno da svi kupe i veće pakete, ali ne mogu isplatiti odjednom tako da je to najčešće od 8 do 10 mjeseci. Znači 500 dolara mjesečno, 1000, 2,5 i 5000 dolara mjesečno, od pola milijuna do 7,75 milijuna dionica. Imamo ove male pakete start, znači od 25 dolara mjesečno, to je 10 mjeseci, znači 250 dolara košta start. Senior je 400 dolara, 50 dolara na 8 mjeseci, zatim steady paket 10 mjeseci 100 dolara i biznis je 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci 1800 dolara. Ako želimo ekstra bonus, možete kupiti Start plus Senior plus Steady plus i Business plus. Oni funkcioniraju tako da prve dvije mjesečne rate platite odjedno, znači u ovom slučaju bi trebali platiti 50 dolara i onda još 8 mjeseci po 25, dobit ćete 18.750. Za senior 400 dolara, 7 mjeseci, znači prvi mjesec 100, ostalo 50, i tako i stedi prvi 200, ostalo 100, i biznis je 400, a 7 mjeseci po 200. Za partnere koji imaju bonus, njima se daje jedan specijalan diskont za jednokratni 250 dolara, dobit će 20.000, za 400 dolara 34.000, za 1.000 dolara 110.000, i ako imate bonusa 1.800 dolara, 216.000 <kuh> dionica. Ono što sam spominjao, znači price, cijena za, u, u dolarima, od 15 dolara pa na više možete kupiti iz tablice, a ovo je broj dionica. Znači za 15 dolara 300 dionica, a nominalna vrijednost je 300 dolara. Dakle, ovdje je odmah naznačeno koliko će vrijediti sa danu izlaska na burzi. Ako ste prodali kuću, imate 150.000 dolara, želite investirati, dobit ćete 26.250.000 dionica. Za one koji su kupili pakete gdje se daje neko drvo ili 5000 dolara ili više, jedno drvo u ekoparku će se zasaditi u vaše ime. Mi smo bili tamo, pola sata smo gledali, tražili puno imena, stvarno ima jako mnogo i stvarno postoje ta, ta stavla. Za kupljene dionice dobit ćete jedan privremeni certifikat koji će trajati određeno vrijeme. Nakon toga će vam biti ovako prekrižen sa crvenim, da je transferiran i dobit ćete pravi, ako želite možete ga naručiti za 10 dolara, oni će izraditi i poslati na kućnu adresu. Znači ovdje dobijete od BVI kompanije, to znači da je novac iz Skyway Capitala prebačen u korporaciju u holding, Eurasian Real Skyway System Holding i e, digitalni certifikat znači uvijek u back office -u možete skinuti Ako želite originalno, oni će vam odštampati i postati na vašu adresu za 10 dolara. Izvod iz registra, znači točno po broju certifikata, datumima, od do koliko je bilo prodano, Evo ovdje možete vidjeti 4.5.2016. Bilo je prodano 10 milijardi. I onda su nama rekli u ovih 50 milijardi će se brzo prodati. A sad, sad imate 51 milijardu i nešto prodano, znači manje od 9 milijardi je ostalo. A to je evo, malo više od godinu, godinu i pol dana recimo. Jel? Znači toliko se uh, brzo rasprodalo, zato vjerujemo da će 15. faza biti u sljedećih nekoliko mjeseci. To će proletiti i onda idemo dakle, na internu burzu. Na www.isin.org možemo provjeriti vjerodostojnost kompanije, da li je na tom spisku. Dakle, tu se mogu prijaviti samo prave ozbiljne kompanije koje izlaze van na burzu jel? i koje su ovaj, vani. Malo za razmišljanje propustili smo neke šanse u životu jer nismo dobili informaciju. Čak koji smo i dobili informaciju nismo vjerovali. Dakle da smo 2010. kupili bitcoine za 10.000 dolara. Danas bi imali, pa mislim da je danas BTC 440, 4400 dolara. Tako da, ovaj, eh, Imali bi toliko milijuna. Samo sa 100 dolara u uh, sky, u uh, Bitcoinu, danas bi imali preko 4 uh, milijuna dolara. Da smo 2010. kupili po 10 centi, jel? <tak> Tako je, bio je Apple i puno toga. Alibaba, Facebook, dionice. Svi su on, oni bili nekoliko centi ili čak manje od toga, a sada je naraslo. Evo još ćemo ovaj marketing plan. Još 3-4 minute. E, jedan kompenzacijski plan postoji. E, šest poslovnih nivoa. Svi vi koji se registrirate postajete klijenti. Ako kliknete na kompenzacijski plan da prihvatate uvjete, postajete partner i vi možete isto nekoga uključiti. Dakle, kompanija je odlučila nagraditi vas ako nekome preporučete ove dionice. Već kao partner imate 15% na prvu liniju, 4, 2 i 1% do četvrte dubine. Kao konzultant imate do pete dubine. Kao lider lider trebate imati 200 dolara, vlastite, 3 osobe sa 200 i ukupna investicija prva linije je vaše 2000 dolara dobijate do šeste dubine, zatim master do devete dubine, ekspert do dvadesete i evo ga top ekspert, Lasu Sivoš je to postao prije 2-3 dana, do 24. dubine dobija se provizija i stvarno evo ko gradi mrežu može e, lijepo napredovati. Osim toga, oni koji rade aktivno u prvoj liniji, već sa 5 direktnih prodanih paketa ili rata, vi ostvarujete dodatnih 1%, znači ako ste imali 15, sad dobijate 16%. Sa 10 dobijate 17, a sa 20, ovo se računa od 1. do 30. mjesec, znači ovo je jedino mjesečno. Znači, preko 20 prodanih paketa imate minimum 18% provizije. Što se tiče provizije, ona vam sjeda na bonus račun. Otprilike između minute i pet minuta novac vam je raspoloživ. Možete ga proslijediti nekome dalje, možete kupiti paket, platiti ratu, a možete si poslati van na vaš tekući žiro račun na karticu, na ADV cash ili na Bitcoin račun. Od 30 dolara pa na više može se to ovaj, slati van. Ono što bi rekao, imamo ovdje pitanje od Mirjane, imamo u back office -u, ako idemo na depozit i želimo platiti sa karticom, izaberemo onaj oranž tu ima jedna jednostavna registracija na taj procesor, znači ime i prezime, mail adresu, neki, neku lozinku i nakon toga vam sistem nudi pay da želite platiti i onda kliknete karticu i upišete svoje podatke. I tu idu sve viza i master kartice i one koje nisu išle na drugim mjestima sada idu. Naravno to je najskuplja ali i najbrži način uplate jer skida 4%. Ja uvijek preferiram ADV cash. Moja preporuka je da si svi otvorite ADV cash račun za... 20-30 sekundi se otvori račun, verifikaciju treba pod njihovim uputama, napravili smo kako se to radi i onda nesmetano možete na ADV cash, isto i sa Visa i sa Master, ali sa deviznom doznakom uvijek se možete nadoplatiti, a isto tako imaju svoju dobru master karticu za 5 dolara ako ste registrirani u roku 7 dana, a ako poslije kupujete karticu onda je 15 dolara još uvijek vrlo korektna cijena kartice koju ćete moći koristiti danas sutra za isplatu iz Skyway-a, a vi koji baratate sa Bitcoin računom, to je možda čak još jednostavnije, jer preko ADV cash procesora, nemate nikakvu proviziju. Dakle, ako plaćate Bitcoinom, uvijek idete plaćanje ADV i tamo izaberite Bitcoin i novac vam e, sjeda u Skyway vrlo brzo, najčešće nakon nekoliko minuta, ali ne duže od pola sata. A za sve take informacije obratite se ljudima koji su vas pozvali, preko kojih ste se učlanili i e, mislim da ću vam dati pravovaljene informacije aj dalje nas pratite u facebook grupi pratite nas na na youtube kanalima e, Webinari ovi se snimaju već možda sutra ili prek sutra će biti na youtube onaj koji nije mogao poslušati ovaj moj provukli glas moći će još jednom a ovaj mjesec vidjeli ste plan namjeravam obići sve ove gradove i da se i upoznamo koga još ne znamo, a da dobijemo sve potrebne informacije, tako da sutra već krećem u Donji Miholjac, preko sutra Gračanica BiH, petak idemo u Budimpeštu, mi idemo na ranije, malo ćemo sa Sibirijakovom sjesti, znači svi masteri veći nivoj su pozvani na specijalni sastanak sa Sergejem, a u subotu smo svi na zajedničkom seminaru u Budimpešti, nedjelju se vraćamo nazad i onda idući tjedan, opet radni tjedan, idemo Ljubljana, Zagreb, pa Split, Mostar, Sarajevo, Subotica, Beograd i onda ponovo se vraćamo u Osijek, tako da imat ćemo radni e, mjesec ali onda 11. mjesec možda tu i tamo neki grad obiđemo, 12. mjesec ćemo raditi webinare i vjerujem da ćemo već biti u 12. fazi, a evo svaka faza je veliki uspjeh i svi čekamo, iako volimo da još možemo dati informaciju novim ljudima, ali opet tako je kako je, 15. faza mora doći i Ljudi će kupovati dionice i na burzi kad bude 1, 2 ili 5 dolara. Naravno, ovaj, mi imamo tu jednu malu prednost jer informacija je najskuplja stvar na svijetu, pogotovo ako ju imate u pravo vrijeme. Evo, hvala vam što ste me poslušali, želim vam svima puno uspjeha i dalje ugodnu večer i čujemo se sljedeći ponedjeljak u 20 sati. Lako noć.